Prije nekoliko godina se moj život potpuno okrenuo na glavačke i jednostavno sam se našla i bez zaposlenja i promijenili smo mjesto prebivališta, došli smo živjeti u Zagreb i počela sam preispitivati samu sebe u čemu bi mogla biti ja danas sa mojim godinama i mojim znanjem isto dobra. A za dobre odluke nikad nije kasno. Bivša slovenska učiteljica odlučila je postati turistički vodič. Završila je tečajeve, naučila sve o hrvatskoj povijesti, zemljopisu i kulturi i danas je licencirani vodič za 5 hrvatskih županija. Najviše me veseli taj kontakt s ljudima i što nikad ne znam što će, koja grupa i kakvi ljudi će me dočekati. To, izazov, svaki put neki novi izazov. I svaki put imam pred grupom isto takvu tremu kao onog prvog puta kad sam krenula u turističke vode. Marijeta je završila i tečajeve stranih jezika, posebno talijanskog, ali i radionice, gastronomije i enologije. Međutim, njezina prava ljubav je turističko vođenje za osobe s invaliditetom. Prije nekoliko godina sam u jednoj grupi imala roditelje s jednom djevojčicom i neću joj nikad u životu zaboraviti ime. To je djevojčica Mija. I ja sam tek na kraju razgleda grada Zagreba shvatila da je djevojčica slijepa. Tek na kraju sam kod zemljovida grada Zagreba shvatila da nešto tu ne štima, jer sam pričala o Maksimiru i o zoološkom vrtu kojeg nismo vidjeli, a djevojčica je planula: mamica, mamica, je li to tamo gdje smo bili kad sam ja još vidjela? I ta rečenica i ta spoznaja da toj djevojčici sam uskratila za mnogo toga je u meni aktivirala želju da se educiram, da radim više s tim ljudima. Upravo takvu edukaciju završila u Sloveniji, a danas je i sama edukator. Marijeta u slobodno vrijeme i volontira u udruzi koja pomaže osobama s invaliditetom i naravno svakodnevno uči. Ja mislim da bi morali svi, bez obzira na naše godine, biti svjesni da se isplati učiti i nadopunjavati svoje davno stečeno znanje, tako da uvijek ako se vrata zatvore, neki prozor se otvori i čovjek može uspjeti u nečem drugom, ne se zatvoriti kad ti se nešto ružno dogodi u životu. Iako se ponekad čini teško, imati posao koji te usrećuje je umijeće. Marijeta je dokaz da samo treba pronaći ono što voliš i ama baš nikada ne prestati učiti.